Sve vas lijepo pozdravljamo na ovome mjestu, za nas sveto mjestu, ova četiri dana, rekao sam, za nas Vukovarce, stradalnike od Marija Radića, kojom otac još nije pronađen, mene koji je brat ubijen na Ovčari, ili Damira Markuša koji je došao iz Kutine se boriti za Hrvatsku, nema svetijeg mjesta od Vukovara. Mi nismo došli raditi ovdje nerede, mi nismo huligani, mi nismo ljudi koji izazivaju nerede, ali smo ljudi koji ne damo da nam se iskrivljava povijest. I neće niko to raditi i neće nam niko iskriviti povijest dok je Domovinskog pokreta i nas. Čuli smo tiskovnu SDSS. Čuli smo napisan govor gdje je pročitala potpredsjednica vlade. I rekla je, mi nećemo ove godine doći u Škabrnju i Vukovar. Pa gospođo potpredsjednice, gospođo Šipraga, niste dolazili ni prijašnjih godina nikada u kolonu sjećanja. Zašto niste bili prošle godine ovdje? Pa Dragana Jeckov, koja je stajala tamo zajedno sa njima, stanuje kilometar i pol odavdje. Zašto nije došla svake godine 18. i 11. u kolonu sjećanja, uzela ružu, hrvatsku zastavu i položila na grob kad dođemo na memorialno groblje i položila na bilo koji grob ili na bilo koji onaj bijeli križ? Oni stalno govore da su za suživot i pomirenje. Pa ja, mi smo isto za suživot i pomirenje. Ali recite nam gdje je naših 340 Vukovaraca, među njima i Marijev otac, gdje ne znamo gdje je Koščica jedna. Pa je li to nulta točka od koje trebamo krenuti? To je nulta točka. Ako ima i ljudi srpske nacionalnosti koji se vode nestali, isto ih treba pronaći i sahraniti ih dostojanstveno. Ali ne raditi od tih grobova, a ima ih u Hrvatskoj 39, četničke spomenike, pisati da su poginuli na srpskoj zemlji. To ne, ali imati dostojanstveno mjesto, svoj grob, nitko od nas nema protiv. I još samo da podvučemo, mi nismo za iskrivljavanje povijesti. I ovo što se radilo prijašnjih godina, ja sam to rekao u Saboru pred Bašćanskom pločom, mogu ponoviti i ovdje. Onaj vijenac svake godine koji je bacan ovdje u Dunav, nije bacao Milorad Pupovac, bacao ga je Andrej Plenković. Andrej Plenković samo da je svojom jednom riječu rekao, nemojte to raditi, nemojte se rugati žrtvi, i na kraju krajeva kršili su sve godine, a mi smo ukazivali, kršili su zakon o mjestu, Vukovar mjesto posebnog pijeteta, stoji u točkama. Koji dani su proglašeni danima pijeteta i koja mjesta su proglašena za obilježavanje. Ovo mjesto gdje mi sada stojimo nema u zakonu o mjestu posebnog pijeteta. Ima Vukovarska bolnica, ima groblje, memorijalno, ima Ovčara, ima Bele promet i ima Borovo konvers. To su dani, ta četiri dana kad se obilježavaju u Vukovaru, to su jedino mjesta gdje se može odati pijetet i točno se zna kome se odaje pijetet. Hrvatskim braniteljima i civilima koji su stradili u agresiji Republike Srbije, JNA, paravojnih formacija na napadu na Vukovar. Nikome drugome. Ako je neko drugi stradao, ako oni kažu da imaju saznanja da je neko stradao od srpskih civila, samo moram prvo postaviti pitanje čija je granata doletila da je taj čovjek stradao. Ali ako je stradao, nikakav mi problem nemamo da Milorad Pupovac, Dragana Jeckov dođu u 8. mjesecu i bace vijenac u Dunav, u Vuku, gdje god hoće. Niko riječi jedne ne bi rekao. Ali u ove dane, 17., 18., 19. i 20., molim vas, nemojte nam to dirati, to su nama žive rane. Prvo, izgovorila je hrpu laži. Izgovorila je prijetnje, fizičke obračune. Nikad nisam rekao, nikom nisam prijetio, ali sam čvrsto i jasno rekao, on vijenac u Dunav bacit neće. Ja držim do svoje riječi, a to ne znači fizičku prijetnju. Ja ne znam kako i mediji uvijek izvrnu informaciju kad ne ide u prilogu SDSS-u ili HDZ-u. Ja sam na toj tiskovnoj rekao, staćemo u živi lanac. Živi lanac ne znači da bi nekoga tukli, da bi nešto fizički se s nekim obračunavali. Ja sam bio u koloni
u hodu za život, prije politike. Kad sam ušao u politiku, više ne idem da neko ne kaže da ja s tim politiziram. Godinama sam išao u koloni hodu za život po Zagrebu. I onda nam dođe 30-40 ljudi, sjede na sred Ilice i zaustavi 20.000 ljudi. I stajali smo po sat i po vremena dok policija to nije riješila, mata te ljude koji uopće nisu ni najavili da će biti tamo. I niko nije postavio problem zašto je tih 30 ljudi zaustavilo 30.000 ljudi koji idu mirno i pjevaju. I nikog ne diraju. I najavljeno sve. To niko ne postavlja problem. Kad sam ja rekao da ću najaviti, i javno sam rekao, izašao pred vas novinar i rekao sam, staćemo u živi lanac, ne damo da nam izjednačavaju agresore i žrtve. To nam ne može nitko raditi. To nam ne može raditi niti Andrej Plenković. Nema na to pravo. Nema pravo za 15.500 ljudi koji su poginuli za ovu državu. To je crta ispod koje mi ne idemo. Potporu smo dobili od Prevlake, Dubrovnika do Iloka.